Priznam da je gospodin Raos teško pogriješio, on se ispričao, ispričao se pod predsjednikom Medvedu, čak je i meni poslao poruku. Vidjelo se da je potresen, da je očito bio neiskusan, ne znam kako se to dogodilo. On je hrvatski branitelj, on je ranjen u Domovinskom ratu. Nekada ljudi koji nemaju iskustva kažu nešto u trenucima što ne treba. Mi smo se svi jasno odradili, sudili smo to i mislim da na takve događaje u buduće nisam siguran da trebamo više nikoga znati. Dati podršku žrtvama sigurno u Domovinskom ratu i pripadnicima HOS-a da, ali na ovakve događaje koje de facto više liče na provokaciju nego na obilježavanje, znači on nije trebao. Mislim da trebamo paziti u buduće što činimo.